Jutra izvještavamo vas o tome kako rastu veliki ljudi na Kotorskom festivalu pozorišta za djecu i ovog jutra će biti tako. Pogledajte kakve su to čudne kokoške zasvirale ulicama i trgovima Kotora, ali kako je protekao jedan poseban fudbalski meč. Obožavam predstave na kotorske trgove, kada djeca vladaju, svi se ljepše nadaju. Svi se ljepše nadaju, a zašto? Zato što se na Kotorskom festivalu pozorišta za djecu dešavaju čuda. Tamo utočište pronalaze svi protjerani snovi, sve ljubavi i dobre tajne. To je ono mjesto gdje uživanje i gledanje dječje ljepote i sreće čine da ti je srce preveliko za tijelo. A veliko tijelo i srce imaju i kokoške koje su zasvirale kotorskim trgovima. Čudne ptice, uobraženi pijete od osobnog kvočka i zbunjene pile, slike su same publike, ali način slikanja u kukuriku pričama je dobrodušan i smiješan. Kad smo se dobro iskokodakali, prešli smo na ljetnju pozornicu na zakazani fudbalski meč. Planetu fudbala donio nam je teatar iz Poljske. Nevjerovatna je stvar taj famozni fudbal. Zemljani ga prosto obožavaju. To svi znamo. It's teaching them to be together. Ovakve i druge predstave za djecu uče mališane da budu zajedno, da razumiju jedni druge. Festivali poput ovoga su sjajna stvar. Ljudi dolaze sa svih strana. U isto vrijeme na jednom mjestu mnogo je različitih ljudi i različitih kultura. Još mora dogodovština nas čeka na Kotorskom festivalu pozorišta za djecu. Slike različitih svjetova, čudesni brojevi, vjetar, pipi duga čarapa maša i njen medvjed i neke druge bajke.